želim svima poželjeti dobrodošlicu ovdje u Centru za kulturu, gdje ćemo svi zajedno proslaviti 10. rođendan plesne skupine Miha. A molim odmah za početak jedan pljesak. Samo početku, dakle, plesna skupina Miha djeluje u sklopu kulturno-umjetničkog društva Skvar, to je vama dobro poznato, kao jazz dance sekcija, ujedno i prvi puta se pojavljuje u Đakovu. Bilo je to u ožujku 2008. godine, dakle 10 godina i vrijeme je sada za proslaviti tih 10 godina. U 18. sati, kao što znate, priređen je plesni program gdje ćete moći vidjeti brojne točke i gostujućih ritmičkih skupina, ali naravno još naših domaćih, odnosno domaćina. Prije toga, dakle, evo ovdje smo u pregovoru Centra za kulturu gdje je postavljena izložba fotografija o kojoj ćete imati priliku nešto malo više čuti kasnije. Dakle, na svim tim fotografijama nalaze se članice plesne skupine, bilo da se radi o gostovanjima negdje izvan grada ili u samom gradu. Tako je. E pa, željela bih pozdraviti još jednom sve vas, dakle svi ćemo se poslije vidjeti u samom dvorani Centra za kulturu, a sada ću dati riječ našoj voditeljici plesne skupine, profesorici Mariji Topić. Dobar dan svima, hvala vam što ste došli na našu izložbu. Želim zahvaliti zboru Osnovne glazbene škole i njihovoj profesorici Marijani Matijević koji će uveličati ovaj naš događaj, ovo otvorenje izložbe. Nije bilo jednostavno izabrati fotografije za izložbu, zato što ih imamo sigurno preko 1000. Kao što ćete vidjeti kasnije, neke su bolje kvalitete, neke lošije, ali nama je cilj bio da što više fotografija stavimo, kako bismo što bolje predočili što smo mi to radili ovih 10 godina. Bilo je tu razno raznih nastupa, puno kostima različitih, generacije djece su se izmjenjivale, neke naše bivše plesačice, su sada i majke, i ja sam isto između ostalog unutar ovih 10 godina i postala majkom. Posebno su mi drage fotografije patuljaka koje ćete vidjeti tu na ovim fotografijama iza mene, koje su dijelo naše drage Silvije Butković. Sve ove fotografije, uglavnom što su bolje rezolucije, kvalitetnije, su upravo djelo Silvije Butković, koja nam je uvijek rado ustupala svoje fotografije. Silvije, ovim putem se želim zahvaliti. S godinama, kako smo nabavljali bolje mobitele, fotoaparate, tako su i fotografije postajale sve kvalitetnije. Također želim se i zahvaliti Fotokino klubu Đakovo koje nam je stvarno jako puno pomoglo u postavljanju ove izložbe fotografija, molim da te isti dan. Hvala vam još jednom i nadam se da ćete na ovim fotografijama vidjeti barem djelić onoga što smo mi radili ovih 10 godina. Evo još jednom. Sami imate priliku vidjeti ukoliko još niste, a sada ću zamoliti gospodina Damira Tomića iz Fotokino kluba Đakovo da kaže također nekoliko riječi. Željka, evo, lijepo vas pozdravljam. Bio bih sretan da su sve naše izložbe posjećene ovako velikom broju. Vi ste ovdje skupljali fotografije 10 godina, otprilike nekako 10 godina ovaj izložbeni prostor zahvaljujući Fotokino klubu u suradnji s gradom i postoji. Ovdje je spomenuta pomoć Fotokino kluba Đakovo, ja moram istaknuti da je tu najveću pomoć dao je ovaj samo zatajni Danko Kočić koji se skriva iza. Ima dvoma je ova izložba u stvari tu gdje je. Spomenuta je još jedna članica Fotokino kluba, naša draga Silvija koja je ovo sve i fotkala, manje više sve. Tu je još jedan naš član, kao što vidite, bogat smo klub članovima, evo tu sad snima. Bez Fotokino kluba Đakovo ovih 60 godina postojanja ne bi bilo puno toga dobrog zabilježenog u našem gradu i nadam se da ova suradnja koju imamo sa skladom će se nastaviti i sa skladom i sa svim drugim udrugama i ne bih duljio, samo bih želio još jednom poželjeti da uživate u ovoj izložbi u cijelom programu. Hvala vam lijepo. Zamjenika gradonačelnika gospodina Roberta Francina da također kaže nekoliko riječi. Dobar dan, grada Đakova, moje osobno ime. Želim sretan rođendan plesnoj skupini Mihina, 10 godina uspješnog rada.
Zahvaljujem Podvukinom klubu što je pomogao oko pripremi, što prati, sustavno dokumentira i onda nama naravno omogućuje da vidimo što se to u 10 godina dogodilo. 10 godina nije malo, mnoge generacije su stasale kroz ples gradu Đakovu i mislim da je to iznimno važno za kvalitetu i razvoj svih nas, cijelog društva, a prvenstveno dvije djece koja su sudjelovala u radu. Evo, dakle, čestitam 10. rođendan i službeno otvaram ovu izložbu. Školi Ivan Goran Kovačić koji će nam otvirati dvije mjesta. Sugrađanke, dragi naši sugrađani, ali isto tako i dragi gosti, dobar vam dan i dobro nam došli na proslavu 10. rođendana plesne skupine Miha. Idemo odmah jedan pljesak za zagrijavanje. Evo, na samom početku imali smo priliku vidjeti samo mali dijelić onoga što je plesna skupina Miha napravila u ovih 10 godina. Pa ćemo sada čuti i nešto malo više. Plesna skupina Miha, dakle, djeluje u sklopu kulturno-umjetničkog društva Sklad kao jazz dance sekcija i to od ožujka 2008. godine. Te godine se jazz dance ujedno prvi puta pojavljuje u našem gradu. Od samog početka voditeljica je profesorica Mihaela Topić, a od 2015. godine voditeljicom postaje i dugogodišnja plesačica Mirna Mikić. Može, pljesak je poželjna, vidite kako, za ove mlade dane. Plesna skupina, dakle, okuplja 4 grupe koje su raspoređene prema uzrastu. Tu je mini jazz, dječji jazz, juniori i seniori. Trening započinje zagrijavanjem tijela i stezanjem, a zatim slijedi plesna tehnika i na kraju se, naravno, uvježbava koreografija. Polaznici znanje stečeno tijekom sezone prezentiraju na godišnjoj produkciji te nastupima tijekom godine.
Rado sudjeluju na priredbama humanitarnog karaktera, a posebno im je drag odlazak na Požeški plesokaz. Svoje plesno znanje i tehniku nastoje usavršavati na plesnim seminarima, a posebno se ponose time što već petu godinu za redom u našem gradu, dakle u Đakovu, organiziraju obilježavanje Svjetskog dana plesa, što je evo i ove godine privuklo veliku pozornost naših sugrađana. Cilj je naravno i dalje okupljati djecu i mlade kako bi rasli i razvijali se u pozitivnom ozračju pjesme i plesa, te i dalje nastupati na pozornicama našega grada, ali naravno i puno šire. Za sve današnje točke koje ćete imati priliku evo uskoro vidjeti, zaslužne su njihove voditeljice Mihajla Topić i Mirna Mikić. A ovaj današnji događaj ne bi bio moguć bez potpore našega grada. Pa ću ja sada odmah na početku pozvati zamjenika gradonačelnika, gospodina Roberta Francona, da kaže nekoliko riječi. Đakovčanke i Đakovčani, dragi gosti, već smo na početku vidjeli kroz izložbu fotografija, u stvari što je to, 10 godina je to uspješnog rada i odgojnog i obrazovnog rada sa mladima. To je ono iznimno važno za grad Đakovo, nedostaje takvih udruga koje se bave mladima. 10 godina nije mlado, malo i iz toga razloga grad Đakovo zahvaljuje Mihajli na sjajnom vođenju, također skladu koji je uklopio to u svoj program. Dakle, čestitam vam 10. rođendan i još mnogo, mnogo godina koje slijede. Bavite se našom djecom, djecom našeg grada i moje dijete tu i znam koliko je sretno. Dakle, plesom do sreće u gradu Đakovo. Hvala. Hvala na lijepim riječima zamjeniku našeg gradonačelnika, evo gospodinu Robertu Francemu, lijepo rečeno. Dakle, i dalje postoji puno entuzijazma, puno volje kako bi se nastavilo sa pjesmom i plesom, što može biti ljepše za našu djecu nego upravo to. Pozivam i predsjednicu Kulturno-umjetničkog društva, Sklad, gospođu Ivanku Petković, da nam se također obrati. Večer svima, hvala vam što ste došli. U ime uprave Kuda Sklad i u svoje osobno ime čestitam slavljenicima njihovu 10. obljetnicu. Kud Sklad je jedno od rijetkih, ako ne i jedino društvo koje okuplja toliki broj djece i mladih. Zahvaljujemo se voditeljicama koje su tu djecu. Lako je animirati djecu da ona dođu, ali treba ih zadržati da ona i ostanu, pored svih modernih čuda tehnike. Evo, još jednom čestitam Mihajli, Mirni na organizaciji i hvala im što su u našem društvu. Hvala vam lijepo, gospođo Ivanka. A sada ćemo pozdraviti i pljeskom nagraditi voditeljicu i osnivačicu plesne skupine Miha, Mihajlu, da nam se obrati. Izvoli, Mihajla. Dobar dan svima. Hvala vam što ste došli s nama proslaviti naš 10. rođendan. Hvala svima koji na bilo koji način podupiru i cijene naš rad i trud. Hvala predsjednici, tajnici Kuda Sklad i svim ostalim članovima Kuda Sklad. Hvala našim članovima i roditeljima bez kojih danas mi ne bismo bili ovdje. Hvala gradu Đakovu, turističkoj zajednici, fotokino klubu. Hvala Mirni koja je uvijek tu kad treba, koja je uvijek odgovorna, spremna na pomoć. Također moram zahvaliti Mirninoj i svoje obitelji jer su i oni uvelike dio ovoga. Pozdravljam naše drage goste, želim da se ugodno osjećaju u našem gradu i da nam dođu sljedeći put. I uživajte u plesnoj čaroli koju su vam pripremili naši članovi i naši gosti. Hvala vam.
Hvala našoj voditeljici i domaćici Mihaeli, a kako bi to rođendan bio da nema pjesme i plesa. Pa ćemo sada uživati u izvedbama, za početak Mališana. Naime, ovaj plesni događaj započet će najmlađa skupina, odnosno ekipa plesne skupine Miha, Mini Jazza, kako bi drugačiji započeli ovaj događaj rođendan nego da nam poruče vrijeme za ples. Voditeljica Mihaela Topić i Mihna Mikić. Počeli smo naravno raspjevano i rasplesano s onim najmlađima i dalje nastavljamo sa plesnom skupinama Miha. Sada nam dolaze malo starija skupina Dječji džez, a pokazat će nam kakav je to rasplesana nota. See if I can make it easier. Hey.
Nešto malo starije djevojčice, kao što vidite, naše voditeljice nisu razmišljale samo o koreografiji, nego i o tome da naše djevojčice izgledaju ovako lijepo, pa molim vas još jedan pljesak za styling naših plesačica. Nakon ovih rasplesanih nota, vrijeme za jedno putovanje. Jazz Dance juniorke vode nas na izlet u Havanu. Nadam se da ste pripremili svoje putovnice jer su naše juniorke već spremne za put.